U Tuzli je boravio predsjednik HDZ-a Dragan Čović. Među ostalim kazao je kako Bosna i Hercegovina može funkcionirati samo ako se napravi po mjeri sva tri naroda. I ovaj put potvrdio je da očekuje rekonstrukciju federalne, ali i kantonalnih vlada. Zanimljivo, HDZ Bosne i Hercegovine je na proteklim izborima dobio jedno mjesto u Skupštini Tuzlanskog kantona, odnosno na to mjesto izabran je Mijo Krešić, zamjenik dosadašnjeg ministra sigurnosti, koji se nije pojavio ni na jednoj sjednici. On ističe da nije dolazio zbog sukoba interesa, a ne zbog nepriznavanja vlade, kao kako je rekao njegov stranački šef. Čović smatra da kantonalna vlada ignorira zahtjeve i potrebe Hrvata u većini opština Tuzlanskog kantona, što rezultira iseljavanjem Hrvata iz ovog kantona. Moje ili naše ispred HDZ-a da učinimo sve da ljudi, Hrvati, mladi ljudi iz tuzlanskog prostora ne napuštaju u sredinu. Ali još ću jednom kazati, to neće biti dok Bosna i Hercegovina bude politički, ekonomski, socijalno stabilna država. Na proteklim izborima HDZ Bosne i Hercegovine u Tuzlanskom kantonu dobio je jedno poslaničko mjesto u Skupštini Tuzlanskog kantona. Na to mjesto izabran je Mijo Krešić, koji još nije prisustvovao niti jednoj sjednici kantonalne skupštine. Zbog sukoba interesa, to je jedini razlog zbog kojeg ja ne sudjelujem u radu Skupštine, a evo spletom okolnosti Hrvati Tuzlanske županije su dali većinsku potporu HDZ-u i meni kao nositelju liste. I ovom prilikom je Čović istaknuo da očekuje rekonstrukciju federalne vlade kao i kantonalnih vlada jer smatra da su nelegitimne i neustavne.